K kao karakter. Odnosi se na naš skup moralnih i mentalnih kvaliteta i uvjerenja, te zapravo predstavlja tko mi zapravo jesmo, naše pravo istinsko ja. Za razliku od temperamenta koji je pretežno nasljedan, za njega kažemo da je stečen kroz životna iskustva, što znači da nastaje u interakciji s okolinom, primarno unutar obitelji, ali i šire. Svako od nas odlučuje stvarati određene načela i životna pravila koji se drži u postupanju prema sebi i drugima. Zato u proširenom značenju karakter obuhvaća i našu moralnost, naš osjećaj za ispravno. Pa ćemo često u svakodnevnoj uporabi čuti izjave poput čvrst karakter ili pošten karakteran čovjek ili ona ti je jako karaktera ili fučkaš karakter koji nije labilan. Kako možemo pouzdano procijeniti kakvog je nekog karaktera? Trebamo osobu promatrati u različitim situacijama kako bismo zaključili kakvu reakciju će ona odabrati u tom trenutku. Primjerice, ako opažamo da neka osoba laže, iz čak samo jedne situacije u kojoj je tako postupila, pretpostavljamo da će to možda opet učiniti u budućnosti. Zašto? Zato što je ono što najbolje predviđa buduće ponašanje kod ljudi upravo njihovo prošlo ponašanje. Razlog tome je uvjerenje koje nas pokreće i koje nam jednostavno dopušta ili govorenje laži ili govorenje istine, a nalazi se u nama u svakom trenutku i pripada našem karakteru. Čini se da se on jako teško mijenja, a njegove posebnosti se najčešće otkrivaju u neuobičajenim i specifičnim okolnostima. Znate, one situacije kad tek u nevolji vidimo koliko imamo onih pravih prijatelja koji su nam spremni pomoći. Kad smo dobro, okruženi smo s puno ljudi, a kad smo u problemu, uz nas ostaju samo oni najiskreniji. Teško ćemo o karakteru saznati od same osobe, osim kad se nađu u određenoj situaciji, ali razgovorom s ljudima koji je poznaju možemo doći do korisnih informacija. Zato vam poslodavci često traže preporuke za potencijalne buduće zaposlenike od ljudi koji su s njima bili u kontaktu. Osoba dobrog karaktera odlučuje raditi ispravno jer vjeruje da je to moralno u redu. To je vidljivo kroz njezine dobre izbore koje bira, ali i loše izbore koje izbjegava. Najčešće dobre karakterne osobine očituju se u ovim izborima. Kad se kroz život vodimo snažnim moralnim načelima i temeljnim vrijednostima. Kad govorimo istinu i autentični smo u odnosima s drugim ljudima. Što znači da ne glumimo da smo nešto što nismo. Pokazujemo svoje pravo ja bez straha. Kad smo odani i vjerni voljenima, prijateljima i osobama kojima vjerujete. Kad poštujemo sebe i druge s ljubaznošću i dostojanstvom, uz prihvaćanje različitosti i nedostataka kod pojedinaca. Kad smo odgovorni i prihvaćamo osobne, profesionalne i društvene obveze, čak i onda kada su one teške ili neugodne, i spremno se nosimo s posljedicama vlastitih izbora. Kad smo ponizni i ne doživljavamo se predobrima za druge ljude ili situacije, te smo zahvalni za ono što imamo, umjesto da automatski očekujemo da zaslužujemo više. Kad smo suosjećajni i osjećamo duboko sažaljenje za patnju i nesreću drugih, te imamo želju učiniti nešto da ih ublažimo. Kad nastojimo biti pravedni i razborito i suosjećajno donositi odluke i poduzimati akcije na temelju onoga što smatramo najboljim rješenjem, ali za sve uključene. Kad smo spremni oprostiti, odnosno donijeti svjesnu i namjernu odluku da ostavimo po strani ogorčenost i bijes prema nekome tko nas je povrijedio. Bez obzira traži li taj počinitelj oprost ili ne. To ne mora nužno uključiti i pomirenje. Odnosi se kako na druge, tako i na nas same. Dakle, važno je opraštati drugima, ali i samima sebi kad učinimo neke propuste, jer je važno da se riješimo emocionalnog nezadovoljstva koje nas opterećuje. Kad smo hrabri, imamo snage ispravno djelovati unatoč strahu od opasnosti, nelagode ili boli. Kad pokazujemo ustrajnost i odlučni smo nastaviti djelovati čak i ako je teško ili neugodno postići željeni rezultat. Ali uvijek trebamo ostaviti prostora za promjenu i napredak, jer nikada ne znate u kakvim se životnim okolnostima pojedina osoba našla i zašto je neke stvari u životu trebala činiti. Prije brzopletog zaključivanja i prosuđivanja ostavimo mjesto za razgovor s osobom. Poslušajmo je, promotrimo je, jer svatko od nas zaslužuje priliku pokazati najbolju verziju sebe. Na kraju, počnimo od nas samih,
gradimo svoj karakter i budimo danas bolji ljudi nego smo bili jučer. Iskreniji, odgovorniji, pravedniji, hrabriji, odaniji, oni koji se prema sebi i drugima odnose s poštovanjem i suosjećanjem.